Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Večernji TV-a. S nama je danas politička analitičarka Marijana Grbeša Zenzerović. Gospođo Marijana, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pa evo, danas će nam fokus biti politička kampanja na društvenim mrežama, parlamentarni izbori su u pitanju. Za početak, kako ocjenjujete komunikaciju općenito, eto, svih političkih aktera trenutno? Pa teško je sad zapravo uopće govoriti u nekakvom ovom smislu u kojem smo navikli pričati o izbornim kampanjama, s obzirom da se atmosfera poprilično usijala, da ne kažem eskalirala zbog istupa, dakle, aktualnog predsjednika. I sada je većina zapravo kompletne komunikacije usmjerena na to što u drugi plan baca neke stvari koje bi trebale biti bitne u izbornim kampanjama, a to je zapravo ono za što se stranke zalažu. To je. Dakle, njihov program, šta nam nude, kakve nam ljude nude, koje alternative nude onome dakle, što trenutno imamo i tako dalje. Drugi je zapravo, fokus. Da, apsolutno je drugi fokus, što nije neobično jer evo, možemo, dakle, vidjet ćemo i kako će se cijela stvar razvijati. Međutim, kada se pojave neki igrači karizmatični kauboj poput Zorana Milanovića, kao što to recimo u Americi bio slučaj, puno puta su ga već analitičari mediji usporedili s Trumpom, onda je obično fokus na takve ljude i na ono što oni pričaju i oni zapravo imaju neku tendenciju da preuzmu onda kompletni javni diskurs, što naravno je dobro za njih, ali u konačnici nije jako dobro za birače, zato što politika onda prijeti da se pretvori zapravo u onako kauč zabavu, dakle u cirkusu, svojevrsni reality, što evo, ima jednu zabavnu dimenziju, ali naravno onda jako odlači pažnju od one stvari koje su od onih stvari koje su u suštini bitne. Koje su po vama na društvenim mrežama stranke bolje, odnosno koje su bolje nastupile, koje su jače, koje su slabije? Pa sad zapravo opet i ovo je sve onako promijenilo. Ja vam mogu reći ovako jedan primjer. Imam sada jednu sjajnu skupinu studenata na kolegiju politički marketing i mi smo se podijelili u grupe da pratimo stranke i onda su oni izvlačili koga će pratiti i oni koji su recimo dobili Most, bilo je super zato što Most ima neke od vrlo interesantnih zastupnika koje stalno objavljaju na društvenim mrežama. Oni koji su dobili Možemo su rekli super, Možemo ima dobar TikTok. Oni koji su dobili SDP bili su duboko razočarani prije svega ovoga. Sad su na konju, jel? Jer je i tamo živnula naravno komunikacija. Tako da zapravo recimo ako me pitate tko je do sad bio dobar na društvenim mrežama, izdvojila bih Možemo na TikToku, izdvojila bih Most, dakle pogotovo Marina Miletića za njegovu publiku na cijelom nizu kanala. HDZ je zapravo kao stranka dosta aktivan, iako je njihova komunikacija evo sad je malo ušla ponovno u tu sferu satire ili ismijavanja ili napada kako hoćete. I vidjeli smo zapravo da su se aktivirali i ove bot jedinice. A SDP je onako pokušao nešto, oživio se zapravo zadnjih mjeseci, a evo vidjeli smo da zapravo nekako su i oni sa ovim Milanovićevim istupom se onako probudili. Međutim, tu je naravno i sad komunikacija samog predsjednika koji je sam za sebe zapravo nekakav Facebook jahač, jel? I on voli Facebook kao kanal i do sad znači sve ove njegove simbolične i dosta ovako zanimljive poruke su zapravo je plasirao na Facebook. Jesu li mu one više pomogle ili odmogle putem Facebooka? Njemu su pomogle, sigurno. Dakle, on je Zoran Milanović, naš predsjednik, je normalizirao jedan diskurs kao bojštine, kao što sam rekla, dakle, kojeg je na isti način normalizirao recimo Trump u Americi. Zanimljivo je da taj diskurs, ali puno manje autentično, onako prilično cringe, što bi opet rekli moji studenti, preuzimaju njegovi kolege iz SDP-a, kod kojih to izgleda puno onako umjetnije i vjerojatno ne prolazi baš tako dobro kao kod Milanovića. U svakom slučaju, dakle, on ima taj jedan možemo to nazvati stil, možemo to nazvati nasiljem, kako ko gleda, koji će sigurno dominirati ako on nastavi, dakle, sudjelovati na bilo koji način u ovoj izbornoj utakmici, ovom izbornom utakmicom. I sad je naravno pitanje kako će se stranke i kako će se drugi političari postaviti prema tome. Mnogima je neugodno. Dakle, mnogima koji zapravo
sada potpisuju to što on govori i način na koji govori, s obzirom da su dakle pristali da ih on predstavlja eksplicitno ili implicitno. Prema tome, dakle, ovo nije samo pitanje suštine, pitanje je jako i stila, pitanje je jezika, jezik je moćan. I pitanje je, dakle, kako će se i drugi postaviti u svemu ovom. Dakle, da skratim, njemu to sigurno ide u prilog zato što smo mi na to od njega navikli. On je taj diskurs normalizirao, on je mnogima fora, on je mnogima car, on je mladima sigurno interesantan zato što je bezobrazan, drzak, kaže kako je, ne uvija. I to je jedan populistički stil zapravo koji danas u ovom svijetu zapravo autentičnosti, drskosti, bezobrazluka i zabave kod nekih jako dobro prolazi. Mislite li da će on tijekom kampanje, koja ok, bit će kratka, ali da će mijenjati taj diskurs ili kasnije u predsjedničkoj kampanji? Pa mislim da ga ovoj kampanji neće mijenjati. Pitanje je, kažem, puno veće kako će se drugi postaviti prema tome. Taj njegov diskurs je vjerojatno jedan od razloga zašto su se s koalicijom pozdravili IDS, Fokus, koliko vidim, Radnička fronta vjerojatno iz drugih razloga, ali nije taj diskurs, dakle, nekima je, kao što sam rekla, vrlo prihvatljiv, on je jako mobilizirajući u ovoj situaciji zapravo jedne apatije u kojoj su se SDP-ovi birači našli i zapravo birači ljevice kojima je trebao jedan podstrek i on im ga je dao. Međutim, sad kako se stvari budu primirivale, vjerojatno će to za jedan dio javnosti i način, taj vrlo agresivan, uvredljiv, vulgaran način komunikacije, im nije prihvatljiv. Nije vjerojatno ni dijelu birača prihvatljiv. Mislim da bi u tome svemu mogao ipak u konačnici profitirati Možemo, koji se ipak opredijelio zapravo da ostane na svojoj agendi, što god mi mislili o tome. Dakle, nekome će to biti njihova priča, ok ili ne, nevažno, ali oni su se zapravo odlučili da oni nastave sa svojim stilom vođenja kampanje i do sad nisu potpali zapravo pod to, pod taj jedan opću intenzivnu euforiju. I mislim da bi to na kraju, u konačnici, im se moglo isplatiti upravo, dakle, u onom dijelu biračkog tijela kojem je komunikacija Zorana Milanovića, dakle, agresivna, vulgarna i koji zapravo zaziru od jedne takve nepristojne komunikacije. E sad, kad ste se već dotakli i Možemo, dakle, što nude druge stranke, što ste vidjeli, mislim, koliko je to uopće vidljivo s obzirom na cijelu situaciju i dualizam Milanović i HDZ? Pa u ovom trenu, dakle, ovih par dana nije bilo naravno pretjerano vidljivo, ali mislim da će ipak dolaziti u fokus. Jer sad, dakle, kada je ovaj prvi kleš i kada je ova šok terapija Milanovićeva dobila svoj dio, prije svega, medijske pažnje i odigrala je, dakle, i to dobro. Dakle, to je potez u tom smislu naravno bio dobar i odradila je tu svoju taj angažman, mobilizaciju, taj dio euforije. Ipak će se stvari malo smirivati u tom smislu i vjerujem da će se onda neki ljudi, dakle, početi okretati zapravo i da će opet u nekakav fokus početi dolaziti i druge stranke. Spomenuli ste i satiru. Evo, počeo je i taj rat fotomontažama, sukob fotomontažama, pa je SDP objavio takozvanog Kara Plenkovića, dakle, miks premijera i bivšeg predsjednika HDZ-a. Predsjednik Milanović je postao Lord Voldemort. Je li to poželjno? Kako to komentirate, takvu vrstu komunikacije? Pa to, ja mislim da će to biti potpis zapravo ove izborne kampanje, ali to je nešto što je postao standard zapravo. Manipulacija fotografijama, videom, općenito je nešto što je, vidjeli smo i u drugim zemljama, zapravo vrlo specifično za ovo vrijeme u kojem živimo. I ako tome dodate malo dakle, satire, humora, naravno, onda to priča ciljanim skupinama, dakle, tih određenih stranaka koje to plasiraju. I rekla bih da je zapravo ova reakcija stranaka na ovo kroz tu satiru i fotomontaže zapravo bila relativno dobra. Prvo na HDZ-ove botove iz Vijetnama, zatim na Voldemora kojeg je prvo plasirala zapravo SDP-ova mladež. Mm-hmm. Zapravo oni su stavili taj quote, taj citat, jel, onaj čije se ime ne smije
ne smije spominjati i onda se HDZ-ova mladež zapravo dosta dobro nadovezala na to. I onda imamo sad i Plenkovića, montaže i tako dalje. Mislim da će to zapravo, ovo za sad, to je da nema ovog svega okolo, dakle da je ova jedna uobičajena utakmica, onda bi to bilo relativno i zabavno. Jel? Dakle, živimo u svijetu, u vremenu mimova. Mimovi su vrlo jak kanal komunikacije, pogotovo za našu ciljanu skupinu i mislim da će to dobro funkcionirati. I naravno, što kreativnije, to angažiranije. Dakle, kreativne kampanje, smiješne kampanje, zabavni humor je jak mobilizacijski alat, tako da mislim da u tom smislu da će takav tip poruka, odnosno mimova, vizualnih poruka, postići svoj učinak. Da prokomentiramo malo i slogane. Dakle, slogan HDZ-a za sve izazove. Kako biste ga ocijenili? Dobar? Pa mislim da je on ovako dosta je opći. Dakle, dosta je, ima neku u kategoriji praznih označitelja. Dakle, u njega možemo sve upisati. Negdje na tragu onog njihovog slogana, najbolji kad je najteže, jel? Dakle, spremni smo za sve. Ali ja mislim da će HDZ, zapravo ovo i njima vjerojatno došlo kao svojevrstan šok, pa im je trebalo neko vrijeme da procijene kako će dalje. Ali pretpostavljam da će oni igrati na kartu zapravo stabilnosti kao neke opcije koja nudi izvjesnost nasuprot kaosu s druge strane, dakle koji generira evo sada i predsjednik i koji generira zapravo činjenica da s druge strane imate više raznorodnih stranaka, kako će se dogovoriti, tko su uopće ti ljudi koji bi ponudili neku alternativu i tako dalje. Znači, mislim da će HDZ igrati u konačnici na tu kartu stabilnosti, opcije s kojom znaš na čemu si, nekakve izvjesnosti, nasuprot neizvjesnosti, potpune neizvjesnosti koja je s druge strane. Ja? Da, s druge strane, predsjednik Milanović često citira i neke bendove. Sada evo, Rijeke pravde dolaze, grupa Film. Što time želi postići? On je u tome jako dobar. Znači, on je vrlo vispren, dakle, u tome je potpuno autentičan. I te njegove reference na pop kulturu jako dobro rezoniraju s mladima. Njegovo, znači, davanje nadimaka, pa čak i te uvrede koje su naravno u suštini jedan vulgarizirajući, banalizirajući način komunikacije koji srozava razinu političkog diskursa, ali u vremenu ekonomije pažnje to je ono nešto s čim on uspijeva dosprijeti do javnosti. Naravno, mediji su mu veliki suradnik u vremenu clickbaita. Dakle, mediji naravno uživaju u tome. Svaka njegova ta fora ili ako hoćete uvreda dospijeva u naslove, on to zna, on to jako dobro razumije i on time jako dobro barata, najautentičniji od svih. Jel? Da li on to osmišljava, mislite, ili ima neku PR? Ja mislim da je on u tome vrlo originalan, dakle mislim da je on takav tip kojem to dobro leži i on to dobro koristi. Međutim, naravno, pitanje je šta to u konačnici znači za javni diskurs. Vidjeli smo zapravo da je na tragu njegove relativizacije uljuđenosti u javnom prostoru, da su se tim primjerom poveli i drugi, dakle da se poveli i neki njegovi kolege u Saboru. S druge strane imamo primjera i zapravo i HDZ-ovaca i Mostovaca koji su također vrlo nepristojni u Saboru. Između ostalog, ovo je saziv s najviše opomena, isto tako, dakle stegovnih mjera, što isto nešto govori o razini političke komunikacije. Tako da u tom smislu, s jedne strane, to daje energiju, daje živost političkom procesu, odnosno političkoj komunikaciji, ali iz ove demokratske perspektive to uopće nije dobro. Predsjednik Milanović je također nekoliko puta ispomenuo i objavio na društvenim mrežama da će uspostaviti Treću republiku. Što je po time mislio? Pa, dakle, evo, ja bih isto rekla da je to prazni označitelj. Ta Treća republika nije on prvi koji se toga sjeti. Imamo sada jednu stranku koja je to u sloganu, ako se ne varam. To je stranka gospodina Vanđelića, dakle, diktatura ili republika. Znači, ta republika, imali smo to, ako se ne varam, i kod Josipovića i tako dalje. Dakle, to je, ja bih rekla, još jedan prazni označitelj. Nije nešto baš šta će građani prepoznati kao nešto s čim se mogu poistovjetiti. Dakle, puno će se prije poistovjetiti sa porukama, sa citatima iz pjesama ili dakle, nekakvim
iz filmova, isto koji Maja Milanović sklon. Dakle, tako da, evo, on je u tom taj popkulturni moment njegov je nešto što rezonira pogotovo s mladima. Milanović također najavljuje i virtualnu borbu za život i smrt, izbore tako opisuje. Što kažete na to? Pa to je taj njegov moment, zapravo taj cyber ratnik, jel? Mm-hmm. Dakle, taj Facebook njegov, on je i tu i ranije, na početku svog mandata su neki od njegovih best ofs plasirani na Facebooku i vjerojatno misli na taj način komunicirati. Vjerojatno misle isto tako lansirati nekakvu kreativnu kampanju koja će implicirati da je dobar proizvod, ma koliko mi šutili o tome ili nešto slično tome. Jel? Pitanje je međutim kako će s protokom vremena to dopirati do javnosti. Hoće li se taj mobilizacijski efekt, dakle, koji je definitivno postignut šokom, održati? Ipak dva tjedna su kratko i dugo vrijeme, odnosno tri koliko sad imamo do izbora. I vidjet ćemo dakle, šta će tu. U svakom slučaju bit će svakako vjerujem da će mediji surađivati u svemu tome pa će tražiti nekakve hintove u komunikaciji SDP-a i slično. I naravno sve to predstavlja izazov za druge stranke jer je pažnja nekako fokus je cijelo vrijeme maknut na nekog drugog. Ali mislim da bi se to, da bi se to ipak moglo u konačnici da bi se to moglo ispuhati. Pitanje je dakle, hoće li se ta pažnja na taj način moći održavati. Koliko dugo bi se moglo održavati, odnosno kako predviđate da će ići kampanja u narednom periodu? Pa kampanja će biti jako intenzivna, mora biti. Dakle, i svi oni koji nisu, dakle, koji su se nekako izmakli malo i čekaju zapravo kako će se postaviti, se moraju nametnuti. Isto tako, oni koji su s Milanović je... Milanović je zahtjevan za prožvakati. Dakle, puno ga je. To su, jednostavno, on je sada zgrabio taj teren. Opet napravit ću usporedbu jer je opravdana s Trumpom. Dakle, kad je Trump, u trenutku kad je on ušao u utrku, odjedanput je fokus medija bio na njemu. I jednostavno neki novinari su rekli, vi jednostavno takvog lika ne možete ga zanemariti. To što on radi jednostavno toliko medijski prijemčivo, toliko zahvalno da ga ne možete zanemariti. Mm-hmm. Koliko god u suštini to štetilo javnom diskursu, dakle i štetilo zapravo izbornoj kampanji na cijeli niz načina. Tako da mislim da će on ipak se tu dakle, nametat, a i oni koji su ušli s njim u kompu, bit će cijelo vrijeme u njegovoj sjeni. Tako da je naravno pitanje koliko je oportuno za te stranke, recimo imate gospodin Puljak je dao eksplicitnu podršku Milanoviću, pitanje je zapravo koliko je to oportuno. Tako da bit će jako zanimljivo i mislim da će i kampanja na društvenim mrežama biti strahovito intenzivna i mislim da će uloga tih takozvanih bablova, dakle tih balona u kojima funkcioniraju različiti simpatizeri različitih opcija se jako intenzivirati i da će zapravo oni kojima ovo Milanovićevo verbalno nasilje ne odgovara da će se povući u svoje balone i da bi baš u tim balonima kao što sam istaknula mogla profitirati stranka Možemo, eventualno čak i Most. Jel? Dakle, stranke IDS, znači te neke stranke koje će funkcionirati u svojim balonima. Možda neka samo konkretna društvena mreža koja će se isticati više u odnosu na drugu? Pa mislim, Facebook je još uvijek od nas dominantna društvena mreža. Mislim da će Instagram postati jako važan na ovim izborima. A i recimo, spomenula sam Možemo na TikToku i Marina Miletića na TikToku. Oni su recimo jako prisutni i mislim da će za njih raditi i TikTok. Gospođo Grbeša-Zenzerović, hvala vam još jednom na dolasku. Hvala vama. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji. Do idućeg digitalnog susreta. Doviđenja.